Evo, dakle, prvi mjesec, siječanj, uskoro ću početi stići i nove uplatnice. Dakle, znajete da je grad Bjelovar snizio cijenu vrtića svim bjelovarskim roditeljima koji imaju djecu u vrtićima. Dakle, prvo i val je bio sa 750 na 500 kuna, sad i izborno obećanje smo ispunili, dakle sa 500 na 400. Nova cijena vrtića u gradu Bjelovaru bit će 400 kuna. Vidjeli smo da neki drugi gradovi, evo Koprivnica, ide u poskupljenje. Mi nećemo ići u poskupljenje, to je bilo naše izborno obećanje. Dakle, 400 kuna cijena vrtića će ostati u gradu Bjelovaru. Imamo dobru suradnju sa vrtićem. Upravo sam i ravnateljicu pitao vezano za ovu cjelokupnu priču oko plina. Dakle, vrtić nije na gradskoj plinari Zagreb, nego na Međimurju plinu. Isto tako je i sa gradom Bjelovarom. Ja sam danas dao nalog da se provjeri, da vidimo koje su to sve gradske ustanove imaju eventualno probleme. Za sad još nisam dobio neku informaciju, ali provjerit ćemo to da vidimo u kakvom je to stanju. U svakom slučaju, gradska uprava i gradski vrtić nisu ugroženi što se tog dijela tiče. I imamo jednu veselu vijest koju ćemo, evo, danas na presici reći. Mi smo jučer imali ozbiljan službeni sastanak sa biskupijom, sa biskupom, i sve smo se dogovorili do zadnjih detalja vezano uz izgradnju vrtića u Ždralovima. Dakle, vrtić mi ćemo kupiti od biskupije zemljište, to smo, dakle, taj dio dogovorili. Projekt je praktički već spreman jer smo stvarno, s obzirom na dobru suradnju grada i biskupije, vjerovali smo da ćemo postići dogovor. Tako da, evo, projektira se već nekoliko mjeseci i, evo, došli smo do faze da imamo praktički vrtić blizu građevinske dozvole, ono što ja cijelo vrijeme i govorim. Tako da, vjerujem da ćemo kroz nekoliko tjedana imati riješeno i pitanje građevinske dozvole za vrtić, čime bi, evo, imali dva vrtića spremna za predstojeće nadolazeće natječaje. Vrtić u ulici Viktora Bubnja i vrtić u Ždralovima, i mislim da bismo time za sad, za ovaj prvi nalet, zatvorili jedan veliki dio problema što se tiče vrtića. Tako da, evo, vesele, dobre vijesti, pozitivne, i tako ćemo nastaviti godinu. Držat ćemo ono što smo obećali, ono što smo si zadali kao neki cilj, i mislim da će to biti dobro i da se, evo, u 40 godina nismo napravili niti jedan vrtić, sad se nadam da ćemo napraviti u 5 godina 3. S obzirom da je biskupija u pitanju, to će onda biti drugačije financiranje i program, vjerojatno katolički vrtić? Ne. Jednostavno, mi smo se dogovorili sa biskupijom da ćemo, mi nemamo zemljišta, grad nema svog zemljišta u Ždralovima. Glupo je da kupujemo ovoga negdje zemljište koje nije adekvatno. Ovo je zemljište adekvatno, namjena je tamo jasna, i to je bilo jedino zdravo logično rješenje. I, evo, zahvaljujem se i biskupu i biskupiji što smo, evo, uspjeli iznaći određena rješenja za rješenje ovog problema, i mislim da će biti krasno da se na lokaciji gdje će se graditi crkva, gdje će se graditi neki drugi sadržaj, naći prostor i za vrtić. Dakle, i novi stadion je tamo, znate, preko puta ceste. To je doslovce preko puta ceste. Dakle, do preko puta ceste, unutra malo uvučeno. Grad će tamo riješiti komunalnu infrastrukturu, to je naš dio posla, mi ćemo tamo izgraditi, nama je to isto tako u interesu, i, evo, takvim jednim dogovorom smo uspjeli sve ono, rekao bih, neke probleme koji su proizlazili iz toga smo zadovoljili. Znači, bi skupio ustupila zemljište? Ne, nije ustupila. Prodala. Išlo je jako, jako povoljno, i to je bio jedan od velikih problema, jer ta zemlja je doslovce za smiješnu cijenu ispala procjena, što biskupu nije zadovoljilo. I ja se tu stvarno zahvaljujem biskupu što je izišao nam tu u susret, jer cijena je jako smiješna, doslovce jako smiješna. Pa dobro, koliko? Pa do 30.000 kuna. Aha. Mislim, smiješna cifra. I to je bio problem, jer zbog namjene, da sad ne ulazimo u pitanje pravne problematike i svega toga što tamo je, zato što je to javna namjena, tamo može biti samo javno, onda spada cijena zemljišta dolje, a oni su to kupili po puno većoj cijeni, ali mi ćemo, kažem, kompletnu infrastrukturu tamo pripremiti, udopiljati cestu, udopiljati sve ono što treba, tako da, evo, napravit ćemo jedan onako zdravo, razumski, dobar dogovor koji će, ajmo reći, zadovoljiti obje strane. Mislim, ovdje je u svemu ovome pitanje brzina. Dakle, mi moramo biti brzi, moramo imati spremne projekte. Evo, vidjeli ste kako se to radi s arhivom, tako ćemo raditi sa svim ostalim projektima. Znači, onaj ko planira, ko radi, ko ima spremne projekte, ti projekti prolaze. Vidjeti sami što se događa, evo, sa obnovom i tako dalje. Dakle, ako imaš gotove spremne projekte, nemaš bojazni.
sad treba računati na nacionalni program oporavka i otpornosti za vrtiće ili koji je? Da, sad će ići, imamo najave da bi u drugom ili trećem mjesecu, takva je najava, trebalo je biti u 12. mjesecu, takva je bila prije najava, sad je najava za drugi ili treći mjesec. Ministarstvo već priprema i određene radionice i tako dalje, znači radi se na tome, nije samo ono, zato i znamo preko tih radionica, drugi, treći mjesec bi trebalo ići vrtići, peti mjesec bi trebalo ići škola. Tako da mi moramo sve pripremiti. Zato do drugog, trećeg mjeseca, drugi praktički, evo tu smo već. Tako je. Ali evo, to ćete čuti od projektanata u kojoj fazi je sama cijela priča oko vrtića. Sad je najveći problem nisu projektanti i projekt vrtića, nego moramo što prije riješiti pitanje imovinsko-pravne ceste da dobijemo upravo ovaj sve potrebne, svu potrebnu dokumentaciju za cestu i građevinsku dozvolu za pristupnu cestu. A onda moramo, i taj dio smo dogovorili sa biskupijom vezano oko tamo jedne građevne kuće koju ćemo isto ovoga grad bilo čisto tako riješiti. Tako da ima tu puno tih pravnih zavrzlama, ali dosta smo došli daleko u zadnja dva mjeseca, radimo na tome intenzivno i rekao bih da smo na 90% obavljenog posla, tako da mislim da će taj dio biti isto tako ovoga riješen. Naravno, peti mjesec škola, prijavljujemo školu, projekt je praktički pa gotov, isto ovisi o pristupnoj cesti. Sad rješavamo pitanje pristupne ceste u naselju Gore Sjever, kupovimo tu zemljište, dodatno zemljište za samu cestu i to, ta procedura, koliko su mi rekli moji u nadležnim odjelima, traja će još nekih mjesec dana. Znači, trebalo bi sve biti onako na najtaman na vrijeme, možda čak i nešto prije vremena. Evo, ako može samo kratko komentar, bih zamolio.